Koncern Končar proslavio je svojih 95 godina i obećao je u sljedećih 10 godina udvostručiti svoje prihode. Godina je odlično počela za zagrebački Končar. Samo u siječnju ugovorili su poslove vrijedne 80 milijuna eura. Inače, jedno od najprepoznatljivijih imena naše industrije koje je uspjelo preživjeti slavi 95 godina rada. I dok je Končar u nas posljednjih godina najpoznatiji po izgradnji niskopodnih tramvaja i vlakova, u svijetu grade i opremaju elektrane. Soti rođendan u Končaru planiraju dočekati još snažniji. U našim krajevima je Končar povezan s bijelom tehnikom i tramvajima, no u Skandinaviji su sinonim za hidroelektrane. Tvrtka danas ima 3700 zaposlenika. Iako je u rukama države, upravo ne zabrinjavaju najave nove vlade o privatizaciji državnih tvrtki koje nisu strateške. Nije se tu radilo o nekim akvizicijama, kupnjama, prodajama. Naš cilj je bio da stvorimo tehnološki dosta samostojnu firmu. To smo uspjeli. Ta firma danas funkcionira i sljedeći cilj je praktički u 10 godina imati stope rasta od 5-7%. Stopa rasta od cirka 7% na 10 godina znači uduplavanje proizvodnje. Naš cilj nije isto tako uduplavanje broja zaposlenih, nego dizanje efikasnosti, isto tako dizanje svih ostalih poslovnih parametara, zadržavanje imidža tehnološke tvrtke, da pače jačanje, briga i vođenje brige o zaštiti okoliša, ali prije svega vođenje brige o ljudima koji predstavljaju temelj i su predstavljali, predstavljaju danas i predstavljat će temelj daljnjeg rasta i razvoja Končara. Končar je tijekom siječnja ugovorio nove poslove i u knjizi narudžbi osiguran im je posao za iduće 3,5 godine i to, kako u kompaniji kažu, sve vrhunske poslove za stare, ali i nove kupce. Do 100. rođendana u kompaniji možemo očekivati dakle 50% veće prihode i rast na novim tržištima.